Malaysia Airlines leti preko Kuala Lumpura za australske destinacije Sydney, Melbourne, Perth, Adelaide, Cairns i Brisbane. Malaysia Airlines je vaša najizravnija veza za Australiju. Letimo Boeingom 777, najluksuznijim zrakoplovom današnjice. Za obavijesti obratite se vašoj turističkoj agenciji ili uredu Malaysia Airlinesa u Zagrebu, Ilica 1A, telefon 48 10 777. Malaysia Airlines. Najpopularniji zabavno-glazbeni serijal Hrvatske televizije Lijepom našom u 2 godine, njegujući autentični hrvatski glazbeni izričaj, proputovao mnoga veća mjesta u Hrvatskoj, a preko malih ekrana u njegovom redovitom terminu svaki put ga je gledalo više od 1 milijun ljudi. Poslije 2 godine i 80 nastupa krenuli smo i van hrvatskih granica u posjet dijaspori, i to onoj najudaljenijoj, a ujedno i najželjnijoj hrvatske žive riječi i hrvatske izvorne glazbe. Australski kontinent, smješten na nama suprotnoj strani globusa, danas naseljava 19 milijuna stanovnika, a prvi hrvatski doseljenici u potrazi za boljim životom dolaze ovamo još sredinom prošlog stoljeća. Danas hrvatska dijaspora u ovoj prostranoj i slabo nastanjenoj zemlji broji oko 250 tisuća ljudi. Mnogo bi trebalo riječi da bi se opisalo doprinos tih ljudi hrvatskoj borbi za samostalnost tijekom domovinskog rata. Sada, u mirnija vremena, nepresušna je želja australskih Hrvata da bi imali sa svojom starom domovinom što češće i izravnije kontakte. Putujući punih 36 sati od Zagreba preko Londona i Kuala Lumpura, udoban zrakoplov Malaysia Airlinesa s estradnim izvođačima i ekipom Lijepom našom hrvatske televizije sletio je u Melbourne, odakle smo putovanje nastavili do jednomilijunskog Adelaida, glavnog grada Savezne australske države Južna Australija. Hrvatsko iseljeništvo ovdje je dobro organizirano, a i međusobno vrlo blisko povezano, usprkos često vrlo velikim udaljenostima. Središta okupljanja su Hrvatska misija i Hrvatski dom. Crkva je napravljena negdje početkom ovog stoljeća i crkva nije naša. Za razliku od mnogih drugih zajednica, hrvatskih zajednica u Australiji, koje imaju svoje crkve, dakle Hrvati su ih sami pravili, hrvatska zajednica u Adelaidu nema svoje crkve, upotrebljava ovu crkvu koja je inače biskupijska crkva po nekom rangu, odmah iza katedrale. I druge zajednice kao indonezijska i filipinska zajednica slave svetu misu u ovoj crkvi, tako da nismo sami. Hrvati se nalaze i u drugim dijelovima Južne Australije, ne samo u Adelaidu.
Hrvatska misija obuhvaća cijelo područje Južne Australije. Na sjever negdje oko 1300 km i na jug oko 750 km. Još negdje oko, možemo reći, 300-tinjak hrvatskih obitelji nalazi se raspršeno diljem Južne Australije. Svećenik ih nastoji obići barem jedanput godišnje. Uz Adelaide, u kojem, kao što sam rekao, imamo negdje oko 1000 obitelji, imam još 5 ispostava u cijeloj Južnoj Australiji. U tom svemu pomaže svećeniku i lijepi broj časnih sestara, klanjateljica krvi Kristove koje se nalaze u Adelaide-u. Njih je sada trenutno 3. Hrvatski radio i Hrvatska škola su uz Hrvatsku misiju bile okosnice u očuvanju hrvatskog identiteta na ovim prostorima. Hrvatska škola je jedna od najstarijih, zapravo najstarija hrvatska škola je ovdje u Adelaide-u. Negdje 1966. tako početkom 60. godina je osnovana Hrvatska škola i neprekidno je radila i radi još uvijek. Tu je Hrvatski radio osnovan 1975. godine i vrlo interesantno da je odmah kad je osnovan nije imao nikakve veze sa srpskim jezikom. Na njemu se čula hrvatska riječ. U početku je to bila emisija jedanput mjesečno, a poslije jedanput tjedno, da bi sada Hrvati slušali svoj hrvatski radio sat na programu 5EBI, to je etnička stanica, 4 puta tjedno. Naravno da je želja mnogih australskih Hrvata tijekom cijele turneje bila da ugoste drage goste iz stare im domovine. Vinko Romanik, koji je u Australiju stigao iz okolice Našica, brine se da naši ljudi u Australiji budu dobro obaviješteni o svim zbivanjima u Hrvatskoj. I našoj ekipi i estradnim umjetnicima bio je više nego ljubazan domaćin. Naime, on distribuira hrvatski tisak diljem Australije. Prvi koncert Lijepom našom u Australiji održan je u Hrvatskom domu u Adelaide-u. Lijepa naša domovino, o junača, zemljo mila, stare slave djedovino, da bi vas da se Drage Hrvatice, dragi Hrvati, dragi prijatelji, dragi gosti, nosimo vam iz Hrvatske široke, tople, srdačne pozdrave. Dobro večer svima iz Lijepe naše. Moramo vam reći kad smo krenuli iz Zagreba, nakon puta od 36 sati, mislili smo da odlazimo na kraj svijeta, ali kad smo stigli u Adelaide, znali smo da smo došli doma. Osjećali smo se kao da smo kod svoje kuće. Hvala vam na tome. Ne da smo se osjećali, nego se još uvijek osjećamo, jer evo shvatili smo da je i ovaj hrvatski dom večeras bio pretjesan da primi sve koji su htjeli večeras biti s nama, uživati u svoj ljepoti glazbe i plesa,
koja krasi hrvatsku glazbenu i folklornu tradiciju. Dragi moji, drage moje, jednako tako je bilo na svih 40 koncerata koje smo organizirali diljem lijepe naše domovine Hrvatske, gdje smo snimili 80 emisija ili negdje oko 6500 minuta programa, gdje nas je uživo u dvoranama, od kojih je svaka bila pretjesna za naš nastup, pratilo više od 150.000 gledatelja, gdje nas je svakog tjedna u petak navečer pratilo samo u Hrvatskoj 1.300.000 gledatelja, dakle 1/3 Hrvata. Zatim u dijaspori, gdje god ko ima mogućnost satelitski pratiti naš program, to je bila najgledanija televizijska emisija. A posebno mi je drago da našu australsku turneju počinjemo ovdje u Adelaidu, u ovom prelijepom hrvatskom domu koji ste vi svojim radom, mukom i sredstvima izgradili i stavili u funkciju, čini mi se, 1980. godine. Hvala vam lijepa, svaka vam čast. Jedan pljesak. Dopustite da nam se ipak obrati s ove pozornice da nas pozdravi gospodin Grgo Perković, dopredsjednik Hrvatskog kluba Adelaide. Grgo, mikrofon je vaš. Izvolite. Hvala lijepo. Eto, jako mi je drago da sam imam priliku da ovdje sudjelujem u ovom malo par riječi. Prateći preko video kaseta vaše programe, Lijepa naša, ja mislim da nije, koje sam mogao dokući, da nije jedan prošao da ga nisam vidio. Pa sam uvijek mislio, Bože, hoće li doći to vrijeme da i vi posjetite nas u Australiji. Hvala Bogu, evo tu ste. Pa u to ime, ispred upravnog odbora Hrvatskog kluba, u ime svih ovih ljudi ovdje, svih Hrvata Južne Australije i Adelaida, želim vam dobrodošlicu i da se lijepo osjećate među nama, a mi sa vama, i želimo vam sretan put natrag u Hrvatsku. A s ovoga mjesta ja pozdravljam našu cijelu Hrvatsku preko vas i u ime svih ovih ljudi. Hvala lijepo. Temperatura raste, cijene padaju. Ledo najavljuje proljetno otapanje cijena proizvoda iz zimske ponude. Već ovih dana provjerite nove cijene vaših omiljenih poslastica u Ledo škrinji. Tamo gdje su žitna polja, tamo gdje se klasje svija, sam sve zaboravio. Ajmo, svi.
laže selo, lažu ljudi, da te nisam prevolio. Laže cigar, laže pjesma, ma ja sam sve zaboravio. Ajmo, šišaj! Ne boj se, mala je Hrvatska, taj mali kutak svijeta zadaje problem cijelom svijetu, ali pobjedili smo. Kako vas volim, kako je daleko ova Australija, a kako ste blizu našeg srca kad dođemo. Joj, ne možete uopće shvatiti šta to znači kad te dočeka tvoj čovjek, više nisi izgubljen. A kad dođeš pa te niko ne pozna, a? Kak je teško, vi znate najbolje kad ste vi došli kako je ono bilo teško. Lako je nama doći pivačima kad nas dočekaju naši ljudi već, koji su već unutra 30-40 godina, jel da? Pa sad, ma ne vjeruj kad ti kažu da se neću oženiti, da ne mogu prežaliti, ne vjeruj sve ti kažu. Ajmo svi, šišaj! Laže selo, lažu ljudi, da te nisam prevolio. Laže cigar, laže pjesma, i ja sam sve zaboravio. Laže selo, lažu ljudi, da te nisam prevolio. Laže cigar, laže pjesma, i ja sam sve zaboravio. I za naše roditelje, nek mi pjesma dušu dira, ma nek ti ona život znači, sreću da ti samo sviraj. Ajde, sviraj, sviraj, nemoj stati. Ajde! Kad ti
vraćaju se krave, zvone zvoncima da se svima jave. Iz pašnjaka vraćaju se krave, zvone zvoncima da se svima jave. Udari je! Jedna je Hrvatska, samo je jedan dom. Jedna je Hrvatska, samo je jedan dom. Jedno je plavo more, uvijek u srcu mom. Jedno je plavo more, uvijek u srcu mom. Radit će se svi Usprkos zavidnom standardu koji su mnogi naši ljudi postigli u Australiji, nostalgija za starim krajem je velika i želja je mnogih da se kad tad vrate u Hrvatsku. Tu sam završila medicinsku školu, radim u bolnici već 20 godina. Moja najveća želja je, već ima 30 godina, da se vratim u svoju Hrvatsku i ta želja će mi se ispuniti. Kupili smo si kuću u Zadru i na godinu mislimo se vratiti. I da, pošto sam ja završila medicinsku školu, da radim u staračkom domu ili sa ljudima, invalidskim ljudima, na volonterski način. I bit će mi teško ostaviti djecu ovdje, jer oni su ovdje rođeni i ovdje je to njihova zemlja, ali ja žudim za Hrvatskom i ja se moram tamo vratiti. Prvi kontakti europskih pomoraca sa australskim kontinentom datiraju još iz 16. stoljeća, da bi naseljavanje započelo u drugoj polovici 18. stoljeća, kad engleski moreplovac James Cook stavlja ovaj kontinent pod britanski suverenitet. Isprva zemlja služi za deportacije osuđenika u kažnjeničke kolonije, od kojih je najstarija bila ona na mjestu gdje se danas nalazi najveći australski grad, Sydney. U prvoj polovici 19. stoljeća kažnjeničke kolonije se ukidaju, a Velika Britanija počinje i plansko naseljavanje kontinenta. Golema australska prostranstva obiluju hranom za stoku. Najbrojnije su ovce, pa Australija ubrzo postaje vodeći svjetski proizvođač vune. Pronalazak zlata 1851. godine bitno je pospješio useljavanje, i to iz cijeloga svijeta. Tada, u samo 10 godina, broj stanovnika raste sa 400 tisuća na 1.200.000. Naravno da autentično australsko stanovništvo aboridžine
nitko niti nije brojao, a niti ih što pitao, oduzimajući im njihovu zemlju. Danas Australiju, lijepu zemlju bogatu mnogim egzotičnim životinjskim vrstama, naseljava 19 milijuna žitelja, od kojih je i 250 000 hrvatskog podrijetla. Izuzetno marljivi, uglavnom su se dobro snašli i prisutni su u svim porama australskog života. Za drugi u nizu australskih koncerata odabran je Melbourne, grad od 3 200 000 stanovnika, drugi po veličini australski grad, inače i glavni grad najmnogoljudnije savezne države Viktorije.